Oto Reisinger sinoć se po prvi puta izložbom svojih karikatura predstavio i osječkoj publici. Za nju je izložio ciklus najnovijih radova, ukupno 44 karikature većeg formata koje nisu namijenjene tisku, već upravo galerijskom izdanju. Izložba je prodajna, a bit će otvorena do kraja ljeta kulture, u radno vrijeme Muzeja Slavonije, utorkom, srijedom i petkom od 9 do 19, četvrtkom od 9 do 22 sata, subotom od 17 do 21, te nedjeljom od 10 do 14 sati. Uz izložbu predstavljena je njegova najnovija knjiga karikatura pod nazivom Happy Days, 200 karikatura s brda s dola, a u kojoj se može pogledati 200 najnovijih karikatura. A sinoć su na svoje došli i najmlađi gledatelji. Naime, mogli su uživati u dječjoj predstavi Družba Pere Tvržice, a u izvedbi gradskog kazališta Žar ptica u režiji poznatog redatelja Olivera Frljića. Dosta igre! Danas škola kao da je trajala 100 puta duže nego inače. Stalno sam mislio na mlin. I na to kako ćemo ga popravljati. Istrećivati! I kako će seljaci opet u njemu mljeti žito! I kako će u selu opet vladati sloga! I kako će sve biti naša zasluga! I napravit ćemo ono što odraslima nije uspjelo! Pa nije važno samo to što ćemo napraviti ono što odraslima nije uspjelo, nego i to što ćemo biti ono što oni nisu. Ha? Mi ćemo složiti. Osječko ljeto kulture nastavlja se i večeras, a još uvijek stignete na romantičnu komediju U zajedničkom stanu, koja s početkom u 21 sat i 30 minuta počinje u dvorištu rektorata. A ondje vas čeka izvrsna glumačka ekipa Ksenija Pajić, Matija Prskalo, Zijad Gračić i Mladen Čutura. U četvrtak pak na Osječkom ljetu kulture možete pogledati predstavu Tko je ovdje lud, a koja će u 21 sat biti odigrana u dvorištu rektorata. Radi se o komediji koju je režirao Marko Torjanac, koju uz Nataliju Đorđević i igra u predstavi. Thank you.